Lijep pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedan dnevni divan i danas se družimo uz mnoštvo tema i zanimljivih gostiju. Za početak pogledajte što smo vam pripremili za danas. 35. kulturna manifestacija Mikluševci 2020. održat će se 9. i 10. listopada u Mikluševcima u organizaciji Kulturno-umjetničkog društva Joakim Govlja. U Vinkovcima je 26. i 27. rujna u organizaciji Streljačkog društva Vinkovci održano prvenstvo Hrvatske 10 metara ISSF zračno oružje junior i juniorke koje je iznjedrilo prvaka Hrvatske u kategoriji zračni pištolj juniora Martina Jozića, a 3. listopada također u Vinkovcima održano je i finale Kupa Hrvatske. Značajna natjecanja i rezultati prigoda su da se prisjetimo povijesti streljaštva u Vinkovcima. Dramska sekcija Kluba mladih Gradskog crvenog križa Vinkovci dobila je prestižnu nagradu Hrvatskog crvenog križa Volonterski tim godine. Za izvođenje predstave Čarolija Božića nagrađena je priznanjem za najbolji volonterski tim na razini cijele Hrvatske. Poštovani gledatelji, krećemo s dnevnim divanom. Prvi gosti su nam vrlo zanimljivi. Kulturno-umjetničko društvo Joakim Govlja Mikluševci organizira 35. kulturnu manifestaciju Mikluševci 2020. Sa mnom su moji današnji gosti, gospođa Lesija Mudri, ona je predsjednica Kulturno-umjetničkog društva Joakim Govlja Mikluševci i Slavko Ždinjak. Gospodin Slavko Ždinjak, on je predsjednik KUD-a. Dobar dan i dobro mi došli. Hvala. Dobar dan, hvala što ste nas pozvali. Evo, kako sam najavila, dakle, Mikluševci 2020. manifestacija 35. po redu, dakle, ima svoju dugu povijest, dva dana će trajati. Tako je, trajat će dva dana, ali još prije toga bih još napomenula da slavimo ne samo 35 godina održavanja naše manifestacije, nego 70 godina od osnivanja našeg društva. Vrlo smo ponosni na to. Nažalost, ne možemo održati manifestaciju onako kako bismo to htjeli, ali nadamo se da će biti i onako lijepa. Sve veliki jubilej, velike godišnjice. Spomenuli ste organizaciju. Kako je tekla organizacija? Je li bilo problema? Pa nije bilo neki problema veliki, jer na kraju dobijamo novce od Savjeta za nacionalne manjine, pomogne nam županija, malo i općina Tomparici pomogne. Tako da je to sve uhodano, već mi to godinama, 35. nije malo na kraju. Znači, to se sve zna da je to već uhodano, zna se ko šta radi, di se radi, bilo je skoro ono, malo smo odgodili mjesec dana nego što je trebala biti, ali je napravljeno je sve. Napravljeno je sve. Duga je tradicija, dva dana traje. Danas počinje 9. i 10. ovog mjeseca. Dakle, poštovani gledatelji, dođite u Mikluševce. Možete li nam malo reći što očekuje gledatelje, svega će biti? U dva dana je raspoređeno. Tako je. Evo, počinjemo danas s početkom u 9.15, oko 9.30. Pretpostavljamo da ćemo početi sa književno-glazbenom večeri uz koju još imamo i izložbu slika. Evo, vrlo smo sretni i ponosni da ćemo danas ugostiti zapravo naše Mikluševčane koji ne žive više u Mikluševcima, ali su rodom iz Mikluševaca. Imamo izložbu slika našeg slikara Vladimira Provčija iz Primorsko-goranske županije i promociju knjige Mikluševčanke koja živi u Osijeku, Ahnetke Kostelnik-Balatinac, knjiga pripovjedaka dječjih pripovjedaka. Agica se zove. Da, koja zove se Agica, Ahnetka na rusinskom. Lijepo. Dakle, svega, očekuje se i nastup KUD-a. Pa, s obzirom da su dječje priče, onda smo se tako prilagodili da nastupaju naša djeca, s tim da će nastupiti pjevačka i recitatorska skupina, ali će se predstaviti i ženska pjevačka grupa. Dakle, i prvog dana će biti veselo. Svega ima za svakog po nešto. Sigurno će biti veselo. Održavamo to u zatvorenom prostoru, ali ćemo se pridržavati svih mjera. I nadamo se da će biti lijepo, a još ljepše nadamo se da će biti sutradan u subotu kad očekujemo još i naša prijateljska društva i rusinska i druge nacionalnih manjina. Pa
Biće izložba slika, 70 godina, spomenuli ste. Evo, spomenula sam 70 godina i s tom idejom smo krenuli jer mislili smo da možda nećemo organizirati manifestaciju na ovakav način. Stoga smo mislili da barem kroz tu izložbu slika nekako odamo počast ljudima koje su počeli sa radom, koje su radili tijekom tih 70 godina. Napravili smo 30 slika A3 formata. Dakle, povećali smo slike. Naravno da evo 30 slika ne mogu nikako predstaviti cijelu povijest društva. Trudili smo se da se to krene kao od ranih, najranijih početaka pa do danas. Ali evo, nadamo se da ćemo nastaviti s tim projektom stoga što za 2 godine obilježavamo 100. godinu od početka kulturne djelatnosti Rusina. Dakle, evo, 70 godina društva ne znači da Rusini su počeli tek evo, 1950. kad je organizirano naše društvo, nego još evo, prije 1922. godine kad je zabilježen prvi nastup Rusinskog zbora iz Mikluševaca. Spomenuli ste dugu povijest društva, donijeli ste nam nešto i za pokazati. Većinom su to knjige. Možete li nas uputiti što je to? Tako, evo. Vrlo smo sretni i ponosni što povijest Mikluševaca, između ostalog i Mikluševačkog kulturno-umjetničkog društva, ali i cijelog života u Mikluševcima, od doseljenja Rusina u Mikluševci pa do novijih dana, zabilježena je u knjigama našeg, nažalost, pokojnog učitelja Đure Ljikara. Naime, on svojim radom zadužio Mikluševčane i Mikluševce u svojih 10 knjiga i opisao život Mikluševaca u svim njegovim segmentima. Dakle, od svakodnevnog života, od obilježavanja različitih prigodnih datuma, od kulturnog života, vjerskog, školskog, sportskog i tako dalje. Dakle, sretni smo, ponosni smo i zahvalni smo njemu na tome. Spominje Rusini, što je sa jezikom? Prenosi li se mlađim generacijama kultura, jezik, običaji? Pa dosta se prenosi. Uglavnom znaju svi, ta i mlađa djeca i sad nas sve je manje. Nas je sad 300-tinjak u selu, možda i manje, ali još uglavnom u rusinskim se priča se još i po rusinski. Evo, učiteljica je ona rusinskog i ona ih uči i pričamo. Evo, na probama pričamo po rusinski kad nešto na manifestacijama i tako di god idemo, imamo ljetne škole i svašta imamo, priča se. Dakle, prenosi se na mlađe generacije. Da, ja bih se samo nadovezala na Slavka. Da, kao učiteljica rusinskog je vidim. Svjesni smo toga da asimilacija je nezaustavljiva. I ne samo kod Rusina, ali s obzirom da su Rusini tako malen narod i zahvaljujući tome što živi dosta kompaktno u mjestima, evo, Mikluševcima, Petrovcima i Vukovaru, još uvijek smo evo, uspjeli dakle, očuvati reći, jezik. Tako, jezik. Kulturu. Čuvamo kulturu. Kulturu je lakše, jezik je teže. Trudimo se djecu evo, nekako animirati, angažirati, barem u kudu da čuju Rusi jezik u školi, u kudu. Mnogi više kod kuće ne razgovaraju. Djeca među sobom jako slabo razgovaraju rusinski, ali evo, nadamo se da tu povijest koju smo danas, evo, obilježavamo taj dan i tih 100 godina od kulturne djelatnosti u Rusina, da ćemo to na taj način njima pokazati da imaju se čime ponositi. Što je s ostalim predmetima kao što su nošnje? Koliko je to sačuvano? Pa sačuvano. Imamo i puno nošnjića. Imamo 5-6-7 nošnjića u kudu. Ima i starijih. Nešto smo i novo kupovali. Ima toga svega dosta. Koliko članova djeluje trenutno u društvu i koje su to dobne skupine? Imamo malte ne sva djeca. Sad njih ima od 1. do 8. razreda. Ima ih jedno 20, jedno 18 su kod nas svih. Svi su malte. Skoro su svi kod nas. Jedno 18 ih sigurno ima kod nas. U dvije različite od 1. do 4. i od 4. do 8. i srednja škola. Problem je jedno kad odu na fakultete, srednje škole, to sve ide u Osijek, Vinkovce, ne mogu dolaziti. Onda imamo još 10-15 starih žena, koje u najboljim pjevaju, godinama. U najboljim godinama žene koje one pjevaju, njih je tako. Tako da nas je članova aktivnih, nas je jedno 35-6, a ovako 80-ak nas ima čak koji smo...
I kako se sastajete? Društvo se sastaje, pretpostavljam, ima svoje termine. Da, imamo jednom tjedno, budu sad zbog COVID-a malo manje, ali jednom tjedno uvijek djeca imaju kad su nastupi češće. Žene isto imaju jedni i drugi. Svaka skupina ima po jednom tjednom, ima najmanje jednom tjednom. Evo da, ja ću se opet nadovezati. Da. Obzirom da ste vi učiteljica. Da, i s obzirom da učiteljica sam aktivni član ženske pjevačke grupe. Evo, s obzirom da smo sad prije manifestacije, onda smo se okupljali više puta, pa možemo reći da smo i svaki dan, jer imamo u planovima, evo, kako sad nemamo toliko nastupa. A zahvaljujući Savjetu za nacionalne manjine, Slavko je spomenuo, da smo dobili dostatna sredstva. I sad planiramo svoj višegodišnji rad ženske pjevačke grupe, koja postoji već 12 godina, to evo, nekako zabilježiti time da, evo, nadamo se da ćemo izdati svoj CD sa evo, nekoliko desetak, 12 pjesama. Kad ga izdate, nadamo se da ćemo ga i predstaviti kod nas u emisiji. Ja vas pozivam da dođete. Hvala na poziv. To će biti lijepa prigoda. Koliko je žena u zboru? Trenutno, dobro, nije zbor, ženska pjevačka grupa, trenutno ima nas desetak. Desetak, tako da nekad neke odlaze, neke dolaze. Nažalost, sve manje vidimo da ima mlađih generacija, ali i tu se nađe cure koje, recimo, odu u srednju školu ili na fakultet prije nekakvih ozbiljnih nastupa, uvijek nam uskaču. Tako da, evo, sretni smo da i sad za manifestaciju dvije naše mlađe članice će nama nastupiti, tako, uveličati našu manifestaciju. Što ćete izvesti? Pa uvijek izvodimo pjesme koje volimo i koje voli naša publika. Otprilike već znamo i to će biti neke malo vedrije pjesme. Malo ćemo se i našaliti na temu suvremenu sa kojom možda se ne bi trebalo šaliti, ali mi smo tako šaljivo društvo. Pa evo, nadamo se da tu smo se malo zaintrigirali našu publiku. A još bi se htjela još nečim pohvaliti, jer smo, kad smo govorili o skupinama, u društvu radi i grupa za čuvanje, sekcija za čuvanje običaja i tradicija, koja isto nama uskače, pomaže. Dobro, to su uglavnom iste žene koje pjevaju, ali onda i mame uskaču. Čuvarice kulture. Čuvarice kulture. I ove smo godine napravili onakav prigodan poklončić, Mikluševački kolačići, kojemu ćemo pokloniti našoj publici, a donijeli smo i vama za poklon. Hvala vam lijepa, divno. Dakle, svega će biti na manifestaciji Mikluševci 2020. Očekuju se i gosti. Tko će sve gostovati, koja društva, koje skupine? Pa dolaze sad ove godine, takve godine specifično, da dolaze u stvari naša rusinska društva. To su sve zborovi, jer sad je ograničeno, ne smije se folklor biti, smije, ne smije. Tako, oni dolaze, naši iz Petrovaca, Vinkovaca, Osijeka. Imamo, spomenula je Lesija, iz Rijeke izložbu, što je na nasliku, tako da imamo iz Iloka prijatelje Slovake, imamo, trebali su Mikanovci doći, ali su nešto u zadnju, te nešto se desilo tamo. Znate da to jako kod nas je koliko toga. I vrlo smo sretni da nam ove godine dolazi i ukrajinsko društvo, jer smo dugi niz godina prijateljevali sa njima, a i sama sam Ukrajinka, tako da mi je drago da ćemo i ove godine imati. Dakle, dvostruko će biti za vas zadovoljstvo. Spomenuli ste nesretni COVID-19 kojeg se svi dotičemo. Kako će biti organizirano? Čega će se morati sve pridržavati posjetitelji koji dođu? Sve će biti po propisu kako nalaže stožer županijski, kako nalaže i ćemo kad se bude sad na otvorenom ćemo imati sve. Tamo maske treba i ne treba, dokoliko treba će biti. Kad se bude negdje išlo u zatvoreno, mora se, znači, sa maskama, sa pranjem ruku, kako nalaže ovaj stožer, tako ćemo. Dakle, sve će biti na otvorenoj bini. Na otvorenom sve će biti, da. Na otvorenom. A ovaj dio izložbe i to? Izložba će također biti na otvorenom. To ćemo uz binu staviti te slike koje ćemo kasnije, evo, isto sretni smo zbog toga, to će Slavko kao donačelnik za rusinsku nacionalnu manjinu, možda će više o tome govoriti, da ove godine gradimo novi dom u Mikluševcima, pa ćemo te slike, fotografije, zapravo njima ćemo urediti, ukrasiti zidove našeg novog doma.
Evo, ja se nadam da će vas vrijeme poslužiti, da će sve proći u najboljem redu i naravno pozvati naše gledatelje, dakle danas 9. i 10. sutra da dođu u Mikluševce na njihovu manifestaciju Mikluševci 2020. Hvala vam lijepa što ste bili moji današnji gosti, bilo mi je zadovoljstvo. Hvala vama što ste nas pozvali. I svi su dobrodošli kod nas. Evo, čuli ste, dragi gledatelji, dođite u Mikluševce, a mi nastavljamo dalje s emisijom i slijedi nam prilog Ekonomska škola, izbor ravnatelja u Vukovaru. Dakle, nije zgorega još jednom podsjetiti na ključ prema kojemu je u izbornom procesu biran ravnatelj Ekonomske škole Vukovar u nadolazećem petogodišnjem razdoblju. Nastavničko vijeće daje 2 glasa, to je profesor Grahovac dobio. Skup radnika daje 1 glas, to je profesor Grahovac dobio. Dakle, on je poveo 3-0, ajmo to tako reći. I za izbor je potreban 4. glas, mora biti 4, dakle, glasa. No, ova utakmica imala je i drugo poluvrijeme u kojem se dogodio preokret u korist Jelene Vinaj. Izbor vijeća roditelja dobiva kolegica, to je 3-1, i osnivač ima 3 člana, svaki ima po 1 glas. 4-3. I nova ravnateljica Ekonomske škole Vukovar je Jelena Vinaj, što je izazvalo veliku buru negodovanja u dijelu nastavničkog osoblja koje se poziva na dosadašnju praksu prethodna 2 izborna procesa u kojima je politika poštivala izbor kolektiva. Do sada smo poštivali princip onoga kog nastavnici izaberu da se politika ne protivi, odnosno da potvrdi, jel tako, toga. To je bilo u prethodna 2 procesa. Miroslav Grahovac, profesor matematike i informatike s 18 godina radnog iskustva u Ekonomskoj školi Vukovar, unatoč većinskoj potpori kolega, ostao je tako bez ravnateljskog mandata. Smatram da se ovakvim raspletom događaja šalje pogubna poruka našim učenicima da je jedino važna stranačka iskaznica. Dakle, nije važna sposobnost, već podobnost. Nisam član niti jedne stranke, niti sam bio član stranke. Stranački neopredjeljeni Grahovac bio je jedan od 4 kandidata u utrci za ravnatelja, dobio je 24 od ukupno 58 glasova svojih kolega. Jelena Vinaj bila je 3. plasirana s podrškom 9 kolega. Ne može se reći da mi nastavnici ne znamo ko je najbolji. Ako smo mi izabrali njega, u to se ne treba dvojiti. I sad meni što nije jasno. Sve godine je bilo, nastavnici su rekli, dolaze iz grada, iz županije i potvrđuju. Nema pogovora. Ko su oni da uopće ne slušaju? Pa to je naš vođa. U narednih 5 godina on treba voditi kolektiv, ljude. Glas nastavnika je važan, no ne i presudan. Nešto se pita i osnivača škole, a i roditelje. Mi kao županija, kao osnivač škole, dajemo 3 kandidata naša školski odbor. Mi smo to i dali, predložili. Nakon izbora roditelja svog kandidata, nakon izbora nastavnika svog kandidata, mi smo se dijeli za ovaj bolji program, za bolju i tražili se informacije kako se to provodilo, sve po zakonu, sve po pravilama struke i ja ne vidim tu ništa sporno. Utvrdimo još jednom što kaže matematika. Kandidat Miroslav Grahovac u finalu je dobio 2 glasa nastavničkog vijeća te glas radničkog vijeća, ukupno 3. To jest ipak 1 manje od protukandidatkinje Jelene Vinaj, koja je dobila podršku osnivača, dakle 3 glasa Vukovarsko-srijemske županije, te presudni glas vijeća roditelja, koji su se, nije na odmet podvući, izjasnili tajnim glasanjem. Evo, nastavljamo s emisijom Dnevni divan. Nastavljamo sa isto tako jednom zanimljivom temom, Streljačko društvo Vinkovci. Sa mnom je gospodin Zvonimir Jozić, on je trener u Streljačkom društvu Vinkovci. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan vama i gledateljima. Imamo veliki povod što ste došli. Dakle, svašta se izdogađalo sa Streljačkim društvom u posljednje vrijeme. Organizirano je 26. i 27. u Vinkovcima Streljačko društvo Vinkovci održalo je prvenstvo Hrvatske za zračno oružje za juniore i juniorke. Da, prošle godine smo dobili na natječaju organiziranje prvenstva koje je trebalo biti u 3. mjesecu, međutim odgođeno je zbog COVID-a. To je prvenstvo Hrvatske za juniore i juniorke ISSF 10 metara zračno oružje. Natjecanje koje je tada bilo prijavljeno 170 natjecatelja, međutim otkazano je 3 dana prije održavanja i nekako smo uspjeli dobiti termin u 9. mjesecu. I kako je tekla organizacija obzirom na cjelokupnu situaciju?
Pa što se tiče onoga, mi smo dosta toga pripremili u startu do trećeg mjeseca. Imali smo 4 mjeseca vremena, sve smo to napravili. Ovo je trebalo samo prilagoditi ovim uvjetima novim i sve je išlo normalno u redu. Koliko je bilo natjecatelja? Došli su iz cijele, možemo reći, iz cijele Hrvatske, od Dunava do Jadrana, od Dubrovnika do Vukovara, bilo je ekipa. Ukupno je bilo sada prijavljenih, i odnosno koji su se natjecali, 139 juniora i juniorki iz 33 kluba naše države. Baš stvarno od Dubrovnika do Vukovara. I kako ste zadovoljni, kako je proteklo samo natjecanje? Je li teklo u sportskom duhu? Natjecanje je odlično provedeno i natjecatelji su zadovoljni, solidni su i rezultati. Druženja, sve skupa, bilo je odlično u stvari. Možemo reći da su odlični rezultati zato što imamo prvaka Hrvatske. Možete li nam objasniti? Dakle, to je Martin Jozić, vaš sin, koji se bavi također ovim sportom. Možete li objasniti što to znači za Vinkovce i što je on učinio u tom trenutku kada je osvojio ovo mjesto? Pa Martin je dugo u tom sportu i gađao iz više vrsta oružja, više disciplina, od kadetskih pa do juniorskih, seniorskih. Za njega čak nije ni čudno što je to postigao jer je dobar u tome. Izabrao je pištolj kao neku finalnu disciplinu koju će nastaviti vjerojatno trenirati i mislim da će biti dobar. Bio je reprezentativac u juniorskim kategorijama, tako da mislim... Mnogo rezultata iza njega, a vi to najbolje znate obzirom da ga trenirate. Ja sam si, mislim, prvo smo organizirali to prvenstvo zato što smo znali da na našoj županiji i naš klub ima dobre juniore. I bez obzira na sve, ja sam zadovoljan jer smo i ekipno osvojili prvenstvo države u zračnom pištolju. Tako je. Tu je bio i Marin Vujošević, Matko Čulaković i Martin tada najjači. Sve dobri rezultati, sve odlični. Bila je i bronca. Bila je i bronca u mlađim juniorima, a to je prvi puta i ove godine da smo dijelili, kao Hrvatski streljački savez je dodijelio do 18 godina, inače juniori su do 21. godine. Tako da imamo tu, a imamo i Marka koji je iz Nuštra, iz Nosterije, koji je bio treći u juniorima i prvi u mlađim juniorima. Tako da ima puno rezultata. Puno je rezultata, puno odličnih rezultata. Ovim prigodom pozdravljamo Marina koji nije mogao doći, no njegov otac je tu da nam sve ispriča. Martina Jozića, da naravno to je ogroman rezultat za grad Vinkovce. Pa je veliki rezultat i da budemo i prepoznativi i taj streljački sport da promoviramo na neki način da to ide dalje svi ostali klubovi i županije i Vinkovaca. Evo ovdje na velikom ekranu gledamo snimke. Dakle, vi ste to sve zabilježili kamerom? Da, zabilježili smo. Jedan kolega je zabilježio sve kamere. Ima neki 40 sati snimanja i napravit ćemo jedan film kroz to natjecanje i kroz natjecanje Kupa Hrvatske. Tako da ćemo to ostaviti u povijesti zabilježeno. Zabilježeno. Spomenuli ste Kup Hrvatske i to ste organizirali. Slučajno, naime, kad smo se kandidirali za prvenstvo Hrvatske, kandidirali smo se za Kup i računali smo da ćemo dobiti jedno od ta dva natjecanja. Međutim, desilo se to kad smo napravili prvenstvo Hrvatske za juniore, ljudi su vidjeli da to štima. U Zagrebu nisu mogli postaviti 30 meta na jedno mjesto i to je bio problem. I pitali su nas da li možemo mi to organizirati za 7 dana. To je malo problem. Tehnički je bilo dobro zato što su mete postavljene. Međutim, onako u organizaciji to je bio malo brzo. Brzinski organizirano. Možemo vidjeti da je sve odlično napravljeno. Kakvi su tu bili rezultati? Rezultati su bili isto odlični, ono što smo očekivali. Znači, za Martina to on je sam rekao da želi biti u finalu. Evo ga baš on, ali to je sad puška. Tako da je i bio u finalu, na kraju završio 6.
Sve su to odlični rezultati. Prvak Hrvatske, moramo se pohvaliti. Odnosno, vi se morate pohvaliti, a mi ćemo se pridružiti pohvalama. Izvrsna je ovo prilika da krenemo u mali vremeplov. Dakle, duga je povijest streljaštva u Vinkovcima. Seže još iz davne 1887. No, da ne idemo toliko daleko, stvarno je dugačka povijest. Pa ja ću napomenuti, u principu prvo lovačko streljačko društvo formirano je 1860. godine, a to je samo jedna dionica iz tog dijela streljačkog društva Vinkovci, tako se i zvalo. Jer kasnije je nastavilo s radom nakon par godina kao samostalno streljačko društvo. To su uglavnom bili časnici one vojne krajine, graničnika koji su čuvali granicu na Savi. I nastavili su i to društvo je trajalo čak do 1898. godine. Kasnije ne znam sve neke detalje, teško ih i naći u ovom svemu skupa. Međutim, mi smo kao streljačko društvo formirani 1980. godine. Tada je napravljena i streljana u dvorištu kina Crvena zvijezda. I to je bila obljetnica, dakle, obljetnica je okrugla, je okrugla 160, prva dvorana. Da. Tako je. 160, da, i prva i prva dvorana, i ovoga, da. Da, da, i tako sve je. Se nekako poklopilo. Sve se nekako poklopilo. To nam je bila i želja nekako da obilježimo taj jubilej sa velikim natjecanjem. Evo, možda se naši gledatelji sjećaju gdje je bila dvorana. Dvorana je bila, dvorana se zvala Dom sportova i koliko ja se sjećam, Dom sportova i bila je gdje su mali lokosi, znači naši Vinkovčani, iza knjižnice, gradske knjižnice, da. Gdje je nekada bila. Da, u dvorištu iza, Kina. U dvorištu Kina. Da, veliko Kina u stvari veliko se zvala. Tu vam je bila i Sofka, općine Vinkovci i šahovski klub je bio tu. Sva društva, bilo je mnogo toga na tom mjestu, no onda je došao domovinski rat i dom je srušen. Nažalost, pogođen je dva puta, koliko ja znam. Oprema je nestala, nemam pojma ni kako. Možda i znam, ali nije ni bitno više. Mi smo počeli iz početka 2009. godine. Ponovo ste se skupili. Skupili smo se. I ponovo smo napravili klub sa nekim istim ljudima koji su bili i tada osnivači. Ja mogu spomenuti recimo iz onih 80. godine i Tomislava Čičića, Stanka Leopolda, Slavka Vukoju, Ivana Pereškića, Slavka Živkovića, Jozić Pavao i ja sam bio na kraju, ne znam više sve, ali to su bili osnivači tada kluba. Neki su nas napustili. Mi smo nastavili sa istom tradicijom, nastavili smo taj isti klub da bude isti baš taj klub koji je bio, da budemo nasljednici toga kluba i nasljednici onog streljačkog društva iz 1860. Dugo ste u ovom sportu. Možete li nam objasniti tu ljubav prema ovom sportu? Možete li objasniti našim gledateljima što vas je privuklo sportu, ovom sportu? Obzirom da ste i natjecatelj, bili natjecatelj i trener ste sada vlastitom sinu. Dakle, duga je to tradicija. Ljubav prema sportu, to vam je u principu i društvo u kojem se nalazite. Kad se nalazite u nekom društvu gdje isto razmišljaju, isto žive, možda u mladosti bi se bavio i s nečim drugim. I bavio sam se svačim, volio sam druge sportove kao što volim i sad, samo neke ne mogu. No ovo što bi se reklo se primilo. Ali ovo, još uvijek sam aktivni natjecatelj i mislim da još mogu to odrađivati. Ljubav je relativna stvar. To može doći proći, ali nešto ostaje. Društvo je to koje vam daje snagu za dalje. Daje snagu za dalje. Ima li mlađih, koliko najmlađi imaju godina koji mogu doći se pridružiti društvu? U streljaštvu, po sad novom zakonu, djeca od 9 godina mogu se početi baviti streljaštvom, sportskim streljaštvom. I prvenstveno tu je jako dobar bi bio razgovor sa osnovnim školama. Jer tu nam je jedino taj dio gdje možemo naći taj rasadnik mladih i talenata i onih koji to žele. A sad u ovom situaciji vi teško možete razgovarati sa školama. Čekamo, svi slušamo šta će se dešavati dalje pa ćemo vidjeti kako će proći. Ima i mlađih, ima perspektivnih i ja se nadam da će i ovi juniori ostati i kad postanu i seniori. Iako gađaju već za seniore, ali
za ovako mali grad, relativno mali grad, važno je da ti ljudi ostanu, da tu mogu se školovati, da mogu tu se zaposliti, da mogu imati normalan posao i iz taj posao se baviti vrhunskim sportom. Vrhunskim sportom ili barem sportom kakav treba biti. Evo, ovo je prilika da pozovemo i naše gledatelje ukoliko imaju volje, ukoliko su zainteresirani da dođu i da probaju. Nikad se ne zna, možda se i kod njih dogodi ljubav prema ovom sportu. Hvala vam lijepa što ste bili moji današnji gosti i što smo predstavili vaše vrhunske rezultate. Hvala vama, hvala gledateljima, hvala svim sponzorima, hvala volonterima koji su nam pomogli da preko 1000 sati rada odradimo. Evo, odlično. U ovakvom optimističnom raspoloženju idemo dalje. Poštovani gledatelji, najavit ćemo sljedeći prilog. Dakle, održani su 31. pjesnički susreti u Drenovcima. Pogledajte u prilogu koji slijedi. Pjesnički susreti imaju dugu tradiciju. Rođeni su u Vinkovcima prije više od 30 desetljeća. Poslije Goranovog proljeća ovo je najstarija poetska manifestacija u Hrvatskoj. Začeta je u Vinkovcima 86. godine i do 90. godine je trajala u Vinkovcima i radi ratnih zbivanja koja smo imali stala su 3 godine. 94. su obnovljena i preseljena ovdje u Drenovce, gdje se kontinuirano održavaju. Rekli bismo neslučajno, jer ovaj kraj živi pjesništvo i lijepu riječ i iznjedrio je brojne pučke pjesnike. Ovdje je živio jedan veliki pučki pjesnik, Đuka Galović. I ovaj kraj koji voli liriku, poeziju, jezik, kulturu. Ove godine je normalno rezan je broj sudionika, obično ih bude 17-18, ove godine je 12 sudionika, među njima su i 3 laureata. Riječ je naime o nagrađenim hrvatskim književnicima, a to su pjesnikinja Marijana Radmilović, koja je umjetnički odbor 31. pjesničkih susreta za najbolju objavljenu zbirku između dvaju susreta dodijelio priznanje Duhovno hrašće. Za sveukupni književni opus i trajni doprinos hrvatskoj književnosti Dunji de Toni Dujmić i Enesu Kiševiću uručena je povelja Visoka žuta žita. Povelja je inače dobila naziv po istoimenoj pjesmi Dragutina Tadijanovića. Sretan sam za ovu nagradu. Ja sam dobio mnoge nagrade, ali ova mi je draga zato što smo se poznavali. Poznavali smo se i poštivao sam ga i svaki put kad iščitavam, vidim zapravo koliko je jednostavan, a koliko je duboko to jednostavnost. Znate, ono, toliko svjetla ništa ne vidimo, kod njega vidimo. Na 31. pjesničkim susretima u Drenovcima predstavljena je i nagrađena zbirka Reinkarnacija, o kojoj su govorili autor Andrej Đeraj i urednik zbirke Franjo Nagulov. Zbirka je zapravo kumulacija mojih radova od tog nekakvog razdoblja i predstavlja preslik cijelog mojeg dosadašnjeg rada. Pa Đeraj je, ja bih rekao, nastavljač te jezične prakse koja je dominantna u dosadašnjem bibliotečnom nizu pjesničkih susreta u Drenovcima, a pojedini momenti zbirke ukazuju i na to da kod njega definitivno postoji prostor za daljnji napredak. Recimo da je ovo nekakva polazišna osnova za ono što bi on tek trebao polučiti u budućnosti. Kao što su polučili brojni mladi pjesnici. Svemu dodajmo kako su 31. pjesnički susreti Drenovci 2020. održani pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture Republike Hrvatske, Vukovarsko-srijemske županije i općine Drenovci. Poštovani gledatelji, mi krećemo hitro dalje u dnevnom divanu. Imamo još jednu zanimljivu temu. Danas promoviramo izvrsnost. Dramska sekcija Kluba mladih Gradskog društva Crvenog križa Vinkovci dobila je prestižnu nagradu Hrvatskog Crvenog križa Volonterski tim godine. Sa mnom su moje cijenjene gošće, gospodična Tena Galić, ona je referentica socijalnih djelatnosti i rada s mladima Gradskog Crvenog križa Vinkovci i naravno dvije naše volonterke, gospodična Ana Išegović i gospodična Rinesa Jahaj. Dobar dan i dobro mi došli.
Hvala na pozivu. Evo, možemo li mi objasniti našim gledateljima zašto ste vi dobili? Dakle, vi ste proglašeni na nacionalnoj razini kao najbolji volonterski tim. Tako je, u okviru Hrvatskog crvenog križa. Znači, proglašeni smo najaktivnijim volonterskim timom, znači unutar cijele Hrvatske od 155 društava crvenog križa. Kako je, dobili ste za predstavu, vi ste organizirali kao klub mladih predstavu koja se zvala Čarolija Božića. Izvedena je preko 40 puta, ako se ne varam. Izvedena je točno 30 puta. 30 puta, izvrsno. Po svim institucijama u gradu Vinkovcima, svugdje ste gostovali i sa, bavite se i sa, naravno, humanitarnom djelatnošću. Dakako, pa predstava se uglavnom provodi i u vrtićima, u osnovnim školama, drugim ustanovama kao što su domovi za djecu, bolnica, čak gradska je bila u pitanju, knjižnica. Tako da u tom smislu djelujemo stvarno na širokom području. Namijenjen je prvenstveno za mlađe uzraste, tako je, da im se približi generalno ideja Crvenog križa, te neka osnovna načela, jel? Ali to je sve na nekom edukativnom nivou, da se djeca upoznaju, da shvate šta i kako, ali opet da se zabave, da im da to shvate na pravi način. Kako je bilo čuti da ste dobili nagradu? Bila sam iznenađena, ali na neki način smo to i očekivali, jer znamo koliko smo truda uložili, znamo da smo i zaslužili tu nagradu, jel? I bili smo preponosni i jako sretni. Nagrada će se dodijeliti na jedan poseban dan. Tako je, da. Nagrada je, znači, predviđena dodjela 5.12. Naravno, ovisi o epidemiološkim mjerama i situaciji u to vrijeme. Ali, znači, 5.12. je inače Međunarodni dan volontera. Pa evo, budući da smo dobili tu nagradu za volonterski tim godine, onda bi trebali 5.12. u Hrvatskom crvenom križu u Zagrebu dobiti tu nagradu i priznanje. Izvrsno. Onda ćemo se opet ugostiti da nam ispričate sve kako je bilo. A za početak nam recite kakav je osjećaj kad ste saznali da ste dobitnici? Pa ja mogu, znači, iz svoje perspektive reći da je to stvarno nešto posebno, nešto što možda do sada nisam imala prilike u takvom intenzitetu doživjeti. Budući da sve što mi do sad radimo je zaista super, ali ovo je zapravo prvi put kruna da sam dobio neko, onako, ajmo reći, na nacionalnoj razini priznanje za volonterski tim, za konkretno, znači, predstavu koju inače izvodimo 15 godina, znači da ide taj projekt, tako da nam je ovo ove godine baš onako lijepo došlo. Spremate li za ovu godinu? Znam da je COVID, znam da, no imate li nešto u planu za ovu godinu? Pa, u pravilu imamo, da. Ideja je, ako već ne bude moguće ići od institucije do institucije, izvoditi samu predstavu, pokušat ćemo ju snimiti, pa bar da ju na CD-u možemo pustiti, da djeca mogu pogledati predstavu. Naša ekipa će napraviti i ove godine predstavu. Vjerovatno ćemo je, znači, snimiti kamerom i sve. Znači, to će biti dostupno na nekom CD-u, DVD-u i onda ćemo lijepo odnijeti to u ovoj ustanove kojima smo do sada surađivali lijepo. Tako da, evo, nadamo se. Nalazimo se svi, da. Bar da ne prekinemo taj kontinuitet. Tradiciju, naravno, pogotovo nakon ove divne nagrade. Reci mi, Rinesa, da li si i ti isto sudjelovala u predstavi? Pretpostavljam da jesi. Možeš nam malo nešto ispričati o svom iskustvu? Pa što se tiče samih ti priprema za predstavu, možemo reći kako smo se užasno zabavili tokom same proba i zapravo smo se bolje i upoznali, zbližili smo se kao prijatelji i kolege, jel? A što se tiče tih predstava, kada smo ih izvodili, ne mogu vam opisati jednostavno kako je bila ta toplina kada osjetite i pogledate taj osmijeh djece i kad vidite da ste nekome uljepšali dan i da ste im unijeli nekakvu sreću u to jutro ili večer, ovisi kad smo izvodili to. Divne su to riječi. Upravo sažimlju ono što u stvari zanimanje, možemo reći zanimanje volontera, jest obzirom da svi, naravno, bez naknade radite svoj posao, što je definitivno hvale vrijedno i za svaku pohvalu, pogotovo ovakva nagrada na nacionalnoj razini. Svaka čast, cure moje. Hvala vam puno. I vidimo se kad stigne nagrada, moramo to proslaviti. Drage volje. Evo, poštovani gledatelji, danas smo u Dnevnom divanu promovirali izvrsnost. Ostanite i dalje uz naš program. Slijedi još hit dana. Uživajte uz Plavu Vinkovačku.
tvoje ime čuvam tu duboko u srcu i spomenem te samo kada ne čuju. Čuvam te u duši kao pjesmu najdražu, mada već odavno nisi tu. A nudio sam srcu neke druge ljubavi, varo ga ljepotom samo da zaboravi, ali ne vrijedi, vjeruj mi, srce se ne da varati, srce ko srce uvijek je pitalo gdje si.